Yo soy Maludi, rej Đori. Dobrodošli u video. Danas ću vam već jednu kratku objavu, obavijest. Ja sam si promijenio ime, prije sam se zvala RR Games, a sada se zovem Range 02. Tako da, kao Range 2002, ali YouTube no krši, kao kršim pravilo. Zato sam stavio Range 02, a ne Range 2002.